Hrvatska je teško i zahtjevno tržište. I bila je. Sad je već bolje, ali ako uspijete u Hrvatskoj, Hrvatska je dobro mjesto za testirati neke stvari, za isprobati neke stvari. Međutim, svjetsko tržište, danas je, možete na svjetsko tržište. To nije nekad bilo moguće. Danas zbog distribucije putem, ne znam, mobilnih aplikacija, weba, vi možete na svjetsko tržište. Tako da to je jedna prilika i mislim da je prilika koju ono, dobri timovi mogu iskoristiti. Mislim, kad je riječ o tehnološkoj industriji, mi imamo tu dobre firme. Tu su, ne znam, Span, Rimac, Fotomet, Infobip. Što nas to čini dobrim? Sad ste spomenuli da imamo dobrih ideja. Jel to stvarno smo mi, ne znam, genijalci pa se rađaju takvi ljudi kod nas ili... Pa mislim uvijek da imamo izvrsnih dobrih projekata i ja bih rekao da smo u prosjeku, da nismo, imamo naravno tih projekata koji su zapravo fenomenalan uspjeh zato jer nisu nikad dobili investiciju, nego su se digli, to se zove bootstrap, dakle sami na svojim prihodima od korisnika. Infobip je praktično se sam digao, što je fenomenalan uspjeh, ne? Dok njihovi konkurenti tamo milijarde ono, dignuli investicija da bi bili u istoj poziciji. Nanobit je bez ikakvih vanjskih investicija. Tako da to su... A to ti prisili, ona, ta okolina gdje ti nemaš drugog izbora nego raditi, graditi i snaći se, to stvara ono, otporne tvrtke, poduzetnike i otporne tvrtke koje onda postižu velike uspjehe. Tako da, ma koliko nam bilo teže, to je nekad i razlog za uspjeh. Ne? Tako, evo, i to je, to, no što te ne ubije, to jača. Pa mislim da da, ne, da to je taj primjer. A što je to toliko teško u Hrvatskoj? Kažete, nema investitora ili je zbog regulative, ili zbog manjka radne snage? Ili... Ja mislim da smo mi uspjeli i usprkos toga i zbog toga što smo iz Hrvatske. Ne? Nije Hrvatska najlakše mjesto za uspjeti, za poduzetnike. Ima dosta nerazumijevanja, nije lako, nije najlakše započeti. U drugim mjestima je dosta lakše, bi ja rekao. Nije bilo financiranja skoro uopće, međutim, dosta se toga popravilo. I realno nije to razlog. U Hrvatskoj se može uspjeti, velim, nije idealno, ali puno se toga popravilo. Ima grantova, dakle, bespovratnih sredstava koje se mogu dobiti dosta. Ima sad investitora više. Puno se poboljšala. To što smo dio EU-a, to je sigurno velika stvar. Tako da mislim da onak, ne bih rekao da bi i cijeli sustav nije to prekomplicirano. Ja sam vidio u Americi, vele ljudi, Hrvatska ima kompliciran porezni sustav. To neko može reći ko nije vidio druge porezne sustave, ali da, nije idealno. Recimo, bilo bi super da se može zaposlenicima udjeli jednostavno dodjeljivati. To je isto sad poboljšano, tako da vidim. Ono, mislim, ja bi isto volim gledati pozitivno. Ono, naravno da možemo naći puno mana, ali pozitivno je mjesto gdje se mogu pokrenuti dobri projekti.